mi smo već dostavili ovoj skupštini, Ministarstvo branitelja, županije, svim klubovima zastupnika naše prijedloge i amandmane na ovaj nacrt zakona. Prijedlog. Naša udruga se s ovim zakonom ne slaže. On predviđa 16 točaka za razvojačene branitelje. Nas poglavito interesiraju dvije točke koje implementiraju, provode točke rezolucije branitelja. A rezolucija branitelja, vi koji ste upućeni, govori kako branitelji, razvojačeni branitelji iz Federacije Bosne i Hercegovine, obje komponente, se bore za tri točke. Braniteljski dodatak, izradu jedinstvenog registra branitelja, njegovu javnu objavu i javnu objavu spiska korisnika prava iz BIZ-a, braniteljske invalidske zaštite. I treća točka je smanjenje broja udruga iz rata u Federaciji. Ta treća točka, neću vas zamarati s time, ona je tretirana, predviđena zakonom udrugom posebnog značaja. Međutim, ovaj zakon koji je pred vama tretira dvije točke. Ovaj zakon, odmah da vam kažem, po mišljenju naše udruge je diskriminirajući, protivustavan, nerealan, nepravedan, neprovodiv i neobranjiv na svakom sudu. Zašto? Naveli su u točki E, do članka 4, kako je taj braniteljski dodatak čiji nacrt zakona iz 6.7. mjeseca predviđa točku E, braniteljski i borački dodatak zamijenjen sa novom kategorijom, a ona je egzistencijalna novčana naknada. Moram vam reći da je to ureda za branitelje, branitelji žele nikakvu egzistencijalnu novčanu naknadu, oni žele braniteljski dodatak. A braniteljski dodatak, mi smo razradili što je to. To je novčano obeštećenje za tjelesno i duševno oštećenje organizma branitelja iz borbenih postrojbi. Ovdje se brkaju definicije branitelja. Branitelj ne može biti pripadnik neborbenih postrojbi. Razradili smo u našim izlaganjem ko može biti pripadnik borbene postrojbe, ko neborbene. Pripadnik borbene postrojbe je onaj pripadnik koji je izložen direktno neprijateljskom oružju i oruđu i pojedinci iz neborbenih postrojbi koji su učestvovali, surađivali sa borbenim postrojbama, a to su logističari, neki sanitet, neki pripadnici MUP-a, neki pripadnici komandi, vojni, neki. Međutim, velika većina njih nisu bili izraženi direktno i ratnoj pogibelji. Dakle, to je naš stav vezan za to. Predvidjeli smo da braniteljski dodatak visina pripadne branitelju iz borbenih postrojbi koji dokaže učešće u domovinskom ratu u vremenskom periodu od 18.9.1991. napad općinu Ravno, agresija BiH do 23.12.1995. a nekako tu stoji u tom zakonu 22.4.1996. jer to je prestanak neposredne ratne opasnosti. Zašto? Izbjegavamo taj datum. Ja sam učesnik do neposredne ratne opasnosti. Međutim, ne želim da mi se spominje do neposredne ratne opasnosti. Znate zašto? Zato što je velika većina boraca iz BiH ubačena u periodu Dejtona do 22.4.1996. To su stotine tisuća ubačena. Moram vam isto reći da u nekim prethodnim zakonima usvojen je prijedlog 18.9.1991. do 23.12.1996. I tu smo sporili, to je nešto nevjerovatno, to je zločin. Kako je 23.12.1996? Mogu li pričati da je se sporadično pucalo do 1996, ali nema to ništa. To je sve zbog zaštite lažnjaka. Dalje, ono s čime nismo zadovoljni. Nismo zadovoljni, dakle, što taj zakon predviđa da taj egzistencijalna naknada od koje se mi protivimo daje pravo branitelju koji ima 57 godina života, dok one druge ispod 57 diskriminira u našim redovima, ima njih dosta maloljetnih branitelja ispod 57 godina. Dakle, oni ovim zakonom nisu obuhvaćeni. Tretira kako taj branitelj mora dokazati da je 12 godina na zavodu zapošljavanja. Ja nisam na zavodu zapošljavanja i ne interesiram to. Zašto? Zato što zavod za zapošljavanje meni ne omogućava ništa. Zna ljude, zna osobu koji su 30 godina na zavodu nemaju ništa. Znači, zašto mene mora diskriminirati da sam ja na zavodu da bi bio po tom zakonu uključen? Ja mogu dokazati na tisuće načina da sam nezaposlen i da nemam primanja. Dakle, to je diskriminacija. Dalje, diskriminacija je u pogledu da moraš biti učesnik rata 12 mjeseci. Ja osobno znam ljude koji su doživjeli ratne strahote za mjesec dana. Ja sam bio puno učešće, ali za Boga, što ću ja isključivati ljude koji su bili mjesec dana? Nek dobije 6 dana. To je ono što vam pripada. Dalje, diskriminirajući je iz razloga što vama nalaže skupštine
članku 21, da vi preuzmete one jadnike koji nisu obuhvaćeni članku 9, dakle one ispod 57 godina života. Ko će vas natjerati, ovdje vi ste izabrali narod, kompanije, zapadne, predstavljuše. Ko će vas natjerati da vi preuzmete te ispod 57 godina, to je vaše pravo. Znači, ne može vam niko nametati obveze. Dakle, sam je posebno diskriminirajući. Sad dolazimo do glavne točke ona koja boli sve nas, to je objava jedinstvenog registra pripadnika oružanih snaga. Oni su predvidjeli u članku 21 da će Ministarstvo branitelja federalno na web stranici objaviti javno spisak koji pripadnika oružanih snaga. A što je to? To je, vjerujte na riječ, presjek samo nakaradnog jedinstvenog registra Republike Hrvatske. Republika Hrvatska je objavila svoj registar branitelja dok je bio Fred Matić iz SDP-a. 550.000 je našo mjesto u tom. Znate koliko je ispao iz igre? Dok je on bio, ja mislim, nije ni 100 ispao. Kad je došao po ovom vedet, oni obustavaju te aktivnosti. To je samo preslik. Ova objava ne znači ništa. Ukoliko vi nađete na toj objavi od 587.000 pripadnika oružanih snaga nekoga, kartu, kartić, da je pripadnik oružanih snaga, što je vi možete konkretno kao pojedinci? Evo, možete se naslađivati u kafići, bljuvati po njom, ali ne možete ih glasiti. Dalje, ovdje nije predviđeno ono za što se mi borimo od početka, kako će biti zakon o zaštiti osobnih podataka i zakon o slobodi pristupa informacijama. Ta dva zakona onemogućavaju objavu podataka u registru branitelja. A mi smo sad uvarajući, ministru Bekiću, smo im se slažili u tom pogledu, govorili više puta, trebaju poslanici, zastupnici Hrvatskog naroda, doma parlamenta, zatražiti izmjene ta dva zakona koji omogućavaju ti. To je najmanji problem, sjednu u oba doma parlamenta, izmjene, odrede koje omogućavaju. A mi nismo, na Rav Grbac, daleko od toga otišli, mi smo rekli, nećemo matični broj objaviti. Matični broj je ipak svjedno, to je jedinstven broj. Ali može se objaviti ime i prezime čovjeka, adresa, pripadnik, te i te postoje, nije naziv, u kojem vremenu i tako dalje. Dakle, to su naši stavovi, naše odredbe, da vas ja ne bih zamarao, znači, po tom zakonu. A ono što očekujemo od vas, vi ste izabrani predstavnici Hrvatskog naroda, županije zapadne Hercegovačke, svidjeli se to nekom ili nekom. Vi činite vlast. Na vama je danas odgovornost. Mi želimo da Skupština županije zapadne Hercegovačke obustavi od izvršenja ovaj zakon. Da vi date negativno mišljenje o njemu, jer je diskriminirajući pred ustavom, kako god hoćete, i ponižavajući. To je završna riječ ponižavajući za branitelje. A dakle, mi ne možemo utjecati na vas, na vašu odluku. Vi ćete to donijeti, izaći vani, pogled braniteljima oči, mi se sretamo, svi smo mi u prometu. To je naš stav, naš sud. Druge će udruge koje zatraže riječ reći svoje, a to je naš stav u ovom zakonu. Hvala vam lijepo. Zahvaljujem gospodine Marušić.